Mediteranom su se, kao biseri, rasuli otoci. Njih oko 1000 nanizalo se Jadranskom obalom. Svakog ih dana šibaju vjetar, more, sunce i sol. A oni iz toga crpe najplemenitije kapljice. Iste kapljice kojima se častio i bog Dionis. Da se Dionis kojim slučajem našao u Bolu na Braču, ondje bi zasigurno i ostao. Bračko je vino već stoljećima nektar za najfinija nepca, a stanovnici Bola od srednjeg se vijeka brinu za žedna usta putnika namjernika. Početkom 19. stoljeća tehnologija vina je napredovala, a bolsko grožđe bivalo sve bolje. Tu simbiozu prepoznala je vinarija Jako vino, koja je bračko, ali i hrvatsko vinarstvo odlučila podići na višu razinu. Čovjek koji je do danas bio u vrhu hotelijerstva, svojim je gostima 2009. godine odlučio ponuditi još nešto, zbog čega će se uvijek vraćati. Hotelijerstvo i vinogradarstvo imaju nešto zajedničko, a to je da gosti između ostalog traže vrhunsku kapljicu i mi smo odlučili da idemo i u smjeru tom da bismo bili sigurni ono što damo našim gostima da dobiju uistinu vrhunsku kvalitetu. Upravo na ovim padinama, početkom 2009. godine, niče vinograd koji će vam uskoro nuditi vrhunski vinski doživljaj. Hektari i hektari otočkog kamenjara pretvorili su se u oazu ljubitelja vina. Ovaj dalmatinski krš izrodit će najfiniju vinsku kapljicu. Istina, na prvi mah kad se pogleda kamen i neko žbunje koje zapravo ne ulijeva vjerojatnost i očekivanja, makar meni tako izgledalo, da bi tu nekad mogao biti vinograd. To je bila jedan makijon obrastao kamenjar, kako još imate ovdje koliko god hoćete, ne samo na ovoj području, nego na cijelom otoku Braču, kojeg smo mi potrebom ovih strojeva koje čujete i vidite oko nas, uspjeli u par mjeseci pretvoriti u jedan, istina, skeletan substrat, ali jedno tlo, skeletno, ali pogodno za podizanje vinograda i evo vidite i posađenih 6,5 hektara novog vinograda. Na ovih 50 hektara raste 5 vrsta grožđa. Padina okrenuta k jugu omogućila je bobicama cjelodnevno kupanje u suncu. Zaklonjeno od bure, ovdje će rasti najbolje grožđe koje će nam podariti vrhunske butelje pošipa, vugave, chardonnaya, cabernet sauvignona i merloa. Znači, ovi procijepi koji su ostali na nekakvoj dubini od 50 cm između kamena, koji su puni crvenice, koji su puni zemlje, oni su u biti ključ uspjeha održavanja vinograda u ovakvim uvjetima bez navodnjavanja. Naš je zadatak u biti dovesti korijen u ovu zonu. Dok ove mladice ne propupaju i ne podare nam svoje plodove, za naše se gušte brinu brački težaci. Sljedeći upute enologa, kooperanti vinarije Jako vino obrađuju svoje vinograde. Mi imamo 50 kooperanata na cijelom otoku Braču, s tim što je većina tu oko Bola, prije svega Murvica, položaj, pa onda bolski položaj, a onda i dublje u unutrašnjost otoka. Ovdje je jedan od najljepših pogleda na Zlatni rat. Moj vinograd je na takvom položaju gdje se postižu veliki šećeri u grožđu na kraju, tako da je vrhunsko i kvalitetno vino. Ovdje grožđe je kvalitetno zbog toga što se nalazi na takvom području gdje je brdo koje je okrenuto prema suncu, južna strana, znači od ujutro kad iziče sunce do navečer dok ne zapadne, non stop je sunce. I puše svaki vjetar. Od maštrala, bure, tramuntane, svaki vjetar puše, znači tu je provjetravanje koje godi malome plavcu.
Dok čekamo još nekoliko godina da nam ove mladice propupaju, kooperanti su već u jesen 2009. godine pobrali grožđe. A nakon berbe slijedi spoj voća i vrhunske tehnologije. Kvaliteta i znanje ključ su za vrhunski proizvod. Mi smo prošle godine primijenili upravo ovakvu tehnologiju i mislim da je baš ta spoj fermentacije u inoksu i fermentacije u bačvama dao tu zanimljivu kvalitetu. Zbog toga što u fermentaciji u bačvama, gdje dijelom provodimo i još jednu mikrobiološku pretvorbu, zove se jabučno-mliječna fermentacija, dok vino u tankovima sačuva malo više voćnosti. I onda upravo spojem takva dva vina, takve dvije tehnologije, dobijemo jedno, eto, za sada uspješno vino. Znate i sami da se dobre stvari uvijek isplati čekati. Zato i na vrhunsko vino morate pričekati. Ove su bačve njegov dom još sljedećih nekoliko mjeseci. Ova prostorija, ja zato kažem ljudima kad uđu unutra da je ona najskuplja prostorija. Ne zato što je, možda što su ove bačve skuplje od onih tamo. One su tamo isto dobre cijene kao i ove, ali ovdje je ono što je u bačvama puno skuplje nego bačve. Ovdje se kriju najfinija vina. Ove bačve skrivaju neke od autohtonih sorti koje su stoljećima njegovali brački težaci. Vugava je jedna stara naša izvorna dalmatinska sorta bijeloga grožđa, za koju mi danas, kad se čitate u literaturi, ako kliknete na internet, znači vam se samo pokaza vis, jer je ostala i sačuvana je na visu. A kad razgovarate sa starim ljudima na Braču, posebno na ovim središnjim dijelovima otoka, gore Umac pa i prema Sumartinu, onda vam svi spominju vugavu kao nešto što je se nekad puno uzgajalo na Braču. I čak u nekakvim starim dokumentima se spominje vugava kao jedno od poznatijih bračkih bijelih vina. Osim vugave, ovdje spavaju i pošip i šardonej. Ljubitelji crnog vina pak sanjaju brački kaverne, merlo i autohtone sorte plavca kao i crljenka. Amerikanci ga zovu Zinfandel, Talijani ga zovu Primitivo. To je jedna sorta koja je praktično u Dalmaciji bila prije par stotina godina vrlo zastupljena, pa jedno vrijeme praktično potpuno izgubljena. I trudom nekoliko ljudi sa Agronomskog fakulteta i jednoga gospodina iz Kaštela pronađena, spašena, razmnožena i danas je već ima posađene po cijeloj Dalmaciji. Evo, imamo i mi na Braču i imat ćemo je i za nekoliko godina i kao buteljirano vino. Dok te sorte još grade svoj put do butelja, pošip, plavac i roze već su u njima. Prvo punjenje na ljeto 2010. godine na Bolskoj rivi pratio je velik broj mještana i bolskih turista. To je bio pravi doživljaj za sve. Punimo znači prvo vino firme Jako vino, Pošip 2009. berba. Evo, i za tu priliku smo angažirali jednu talijansku firmu koja ima putujuću punilicu da nam dođe to obaviti na najkvalitetniji mogući način. Prve boce su izišle. Imamo sreću da i prva boca je proglašena vrhunskom, odnosno ocijenjena kao vrhunsko vino i nadam se da će to biti u budućnosti uvijek puno vrhunskih, izuzetno dobrih vina. Mi to s ponosom ističemo, ja to sam rekao onako malo tipično dalmatijski, prvo pa muško. Praćo Pošip je prvi put na Braču se pojavio ozbiljnije kao proizvod i odmah smo dobili vrhunsku kategoriju. A za sve prave znalce i one koji to žele postati, vinarija Jako vino pobrinula se da nađu svoje mjesto pod suncem. Uz Bolsku rivu u samoj vinariji smjestila se i jedinstvena kušaonica vina. U spoju stare, ali modernizirane arhitekture, u hladovini svjetski poznatog bračkog kamena, moći ćete u miru kušati ove božanske kapi. Svaki ozbiljan podrum treba imati i mjesto gdje se vino može kušati. Dakle, kušanje mogu provoditi ili slučajni namjernici kao turisti, ili oni kojima je struka i bavljenje vinom, pa tako onda da mogu dati svoje stavove, mišljenja, korekcije, sudove i tako dalje. Ljudi kada kušaju i probaju čašu popiti, žele ponesti doma sebi nekoliko butelja
našeg vina i ujedno ovdje prodajemo i ostale suvenire vezane uz Brač, kao i maslinovo ulje. Polako smo to pretvorili u jednu kultnu kuću kada je u pitanju vino, kada je u pitanju kušanje vina i digli smo vino na jedan drugu dimenziju na Braču. U konačnici tu očekujemo, kao i svaka ozbiljna vinarija, da imamo negdje između 8 i 10 različitih vina po okusu, po kvaliteti, po sorti grožđa i tako dalje. Ako je podrum opremljen i uređen na jedan vrhunski način, onda i proizvod mora biti vrhunski, da bi sve to bilo jedna sinergija, da bi to sve dalo jedan proizvod koji mi želimo na kraju i u turizmu i u enologiji, u vinarstvu i u jednoj... Ja bih rekao sam malo prije, ovo je kultno mjesto, pa kultno mjesto ne može imati bilo kakav vino, mora imati vrhunsko vino. I upravo su to razlozi zbog kojih ćete se uvijek vraćati ovom otoku i njegovim plodovima. A mi ćemo vas nakratko vratiti na početak priče. Ove mladice tijekom 5 godina promijenit će vinarsku sliku Hrvatske. Kad njihovi plodovi stasaju, očekuje vas, sigurni smo, nastavak ove enološke bajke. Do tada, živjeli!